Odnos s roditeljima mi je jako bolna tema. I tek sad nakon 30 godina imam osjećaj da polako prihvaćam neke stvari i da je postalo bolje. I bilo je ok kad sam bila manja, ali kad sam ušla u pubertet i kad su tu došle emocije koje nisam razumjela i kad nisam imala alate s kojima bi se mogla nositi s tim emocijama, nisam imala alate za razumijevanje sebe, a moji jednostavno nisu u tome i ne razmišljaju na takav način i ne znaju puno o tome. Ja sam nekako, s obzirom da imam jako bogat unutarnji svijet, pogotovo emocionalni, i jako sam osjetljiva i duboko procesuiram, temeljito procesuiram. Moji roditelji nisu takvi i nekako mi nisu mogli pružiti ono što je meni trebalo. I izazov je nastao tu gdje sam ja mislila da me ne vole i da mi to rade namjerno, a zapravo nisu bili svjesni što mi rade i jednostavno su drugačiji od mene. Ili možda čak nisu drugačiji, nego s obzirom da su odrastali u drugačije vrijeme su morali zatomiti dijelove sebe ili nisu imali priliku osvještavati dijelove sebe, ali smo se jako sudarali. Jako smo se izrcalili, ali smo se jako sudarali. I jako dugo sam se borila da budem viđena. Da moja bol bude viđena i priznata, i zapravo nisam dobila to što sam trebala, nego sam, koliko god da je to nepravedno, morala sam dati to sama sebi, što smatram iznimno teškim. Jednom sam čak bila i spomenula da se osjećam kao vanzemaljac i mama mi je jednom rekla: pa eto vidiš, kao što misliš kako je bilo meni, nisam znala kako se nositi sa malim vanzemaljcem. Znam da je to rekla u šali, ali tada me to zaboljelo, jer sam imala dojam da se ne želi ni potruditi da me razumije. Međutim, danas sam svjesna da nekako sam prihvatila da neću vjerojatno nikad u potpunosti biti shvaćena i dobiti to što mi je trebalo. Između ostalog, sad sam odrasla, ali sam prihvatila da me roditelji mogu u isto vrijeme voljeti najviše na svijetu i ne razumjeti me, ne smatrati stvari važnima koje ja smatram važnima ili obrnuto, da se možemo jako razlikovati, ali da me i dalje jako vole i cijene na svoj način. I jako dugo mi je trebalo da to shvatim. Vjerujem zato što imam taj autistični, zapravo neurodivergentni, crno-bijeli način razmišljanja. Znači, ili je sve ili ništa, ili je crno ili bijelo. Znači, ako me netko ne razumije i ne želi razumjeti, onda me ne voli. A zapravo može više stvari postojati istovremeno i može biti šareno. Mi smo kompleksna bića koja imamo u sebi i svjetlo i mrak i dobre i loše strane i radimo najbolje što znamo u trenutku. Odnos s roditeljima je po meni bio dobar, iako me nisu baš dobro razumjeli i često su mi davali prodike oko nekih stvari socijalnog karaktera, tipa kako se ponašati prema prijateljima, kako se oblačiti, kako razgovarati. Oni se krive što nisu prepoznali autizam kad sam bila mala, ali ja ih ne krivim. Mogu reći da me nisu razumjeli. Mogu reći da me ne razumije i dan danas. Ali je pitanje da li će itko ikada reći kao moji roditelji su mene razumjeli, to je bilo divno i krasno. Hoće vjerovatno, ali mislim da čak i kad se ljudi trude razumjeti nešto, ako im je potpuno strano, teško da će imati kapaciteta nešto razumjeti, jel?
a pogotovo sad u tom nekom mom odrastanju, pošto prvenstveno niti sam ja imala tu dijagnozu nekakvu, niti se znalo zašto sam ja tako drugačija. Tako da nije tu postojalo nekako pretjerano razumijevanje za moje potrebe. Što ne zamjeram apsolutno nikome, jer ljudi rade najbolje kaj mogu, ne? Ako gledamo općenito nekakva shvaćanja oko nekakvih mentalnih potreba. Mi smo odrasli u onom periodu kad je batina izašla iz raja, pa je to je bio mentalni sklop ljudi oko nas. Nije tu baš sad bilo nekakvih silnih razgovora, razumijevanja i ne znam, podrške. To je bilo samo ono dijeljenje na korisne i nekorisne stvari koje čovjek, to jest dijete, radi. Tako da, ono korisno je bilo učiti ići u školu, a sve ovo ostalo je bilo ne. Od toga nemaš koristi, to ti ne treba, to nećeš raditi.